samo uz 24 sata krenite na fantastično putovanje kroz prošlost uz najraskošniju kolekciju povijesnih knjiga. Ne propustite 24 knjige u tvrdom uvezu i s prekrasnim vrhunskim ilustracijama uz koje ćete osjetiti duh prošlih vremena kao nikad do sad. Prvu knjigu Predpovijest potražite na svim kioscima po super promotivnoj cijeni samo 14 kuna i 90 lipa. 24 sata, to je to što me zanima.